Ovaj sadržaj omogućio vam je Vevin. Oh, yes.
Kraj susreta Široki Brijeg Veleše 2-2. Veleše 2-2. Četiri pogodka vidjeli smo na mokrom docu, na kraju podjela bodova Širokog Brijega i Veleža. Sa mnom u društvu je trener domaće momčadi, gospodin Marijan Budimir, pa idemo vidjeti njegove reakcije nakon susreta. Gospodine Budimiru, kako vi komentirate ovu utakmicu? Prvo bih htio čestitati jednim i drugim akterima po ovom hladnom vremenu i zamrznutom terenu što su prikazali. Mislim, dobar nogomet i zanimljiv nogomet što se moglo, koliko se moglo igrati po ovom terenu. Jako mi je žao i jako mi je krivo što smo u zadnjoj minuti primili gol. Mislim da smo ušli sa puno želje, volje i karaktera danas da pobijedimo utakmicu. Stavili smo se, da tako kažem, muški, jer nije bilo lako igrati, kažem, po terenu. I kontrolirali smo utakmicu do tih zadnjih minute i to je to koji su iz kornera. Trenutak nepažnje i nažalost ne odlazimo s pobjedom. Moram čestitati svojim igračima, dali su sve od sebe, dali su maksimum svoje mogućnosti i danas to nije bilo dovoljno za pobjedu. Drugi put će možda biti tako. Hvala vam lijepa i sretno dalje. Čuli smo domaćeg trenera, a sada ćemo čuti prve reakcije i gostujućeg trenera, gospodina Dejana Klafurića. Dobar večer, gospodine Klafuriću. Koji je vaš komentar ove utakmice? Dobar večer. Utakmica, kao prvo, ne razumijem zašto se utakmica igra u tom terminu kad se zna kakav je tu teren i da je na Grbavici hibrid. I na Grbavici se utakmica igra u 1 sat, a ova utakmica se igra u 19.45 kad se očekuje minus. Ja to ne razumijem jer to nije dobro ni prvo za zdravlje igrača koji su najvažniji, ali u konačnici za one zbog kojih se igra nogomet, a to su djeca i roditelji koji bi sigurno bilo više na tribini. Hvala vam lijepa i sretno dalje. Hvala lijepa. Gledatelji, bilo je to sve za večeras iz Posušja. Hvala vam na pozornosti i ostanite uz programe Arene Sport. Ovaj sadržaj omogućio vam je Vevin.